Sistematično ulaganje u svaki segment poslovanja, skraćivanje poslovnih procesa, kao i povećanje učinkovitosti, tvrtku Tokić iz godine u godinu čini sve uspješnijom. Svoje poslovanje su sustavno i sistematično kreirali u cjelinama koje odišu jednostavnošću i učinkovitošću. Krenuvši od temelja poslovanja, u Sesvetama su postavili na noge impresivno zdanje, srce i kičmu tvrtke. Logističko-distributivni centar Tokić otvorili smo 2016. godine. Prostire se na 24.000 kvadratnih metara, kapacitete je za 350.000 različitih artikala. Investiciju u logističko-distributivni centar smo prvenstveno pokrenuli zbog naše potrebe za širenjem i razvojem poslovanja. Znači, sa ove lokacije mi danas servisiramo kupce u krugu od 500 km od Zagreba. Centar je razvijen koristeći suvremene tehnologije. Zajedno s njemačkom kućom Schaefer uloženo je 12 milijuna eura, čime je osigurana vrhunska i kvalitetna usluga svim klijentima. Mogu reći da smo u zadnje 3 godine uložili 3 milijuna eura u razvoj informatičke tehnologije i danas zaista što se tiče razvoja i digitalne transformacije spadamo u sam vrh trgovaca autodijelovima u Europi. Gradnja centra trajala je ravno 100 dana, a zapošljava 100 radnika. Pred otvorenje u njega je preseljeno ravno 1 milijun stavaka dijelova. Brojke i sama efikasnost su impresivni, što je omogućio potpuno novi poluautomatizirani sustav rada s implementiranim transportnim trakama i hidrauličnim rampama. S preseljenjem na ovu lokaciju osigurali smo dodatnu vrijednost našem poslovanju i podigli razinu naše usluge. Smanjili smo vrijeme isporuke, proširili asortiman i osigurali dovoljnu količinu zalihe koja nam omogućuje promptnu reakciju na potrebe naših kupaca. Noćna distribucija robe radi se na preko 100 isporučnih mjesta kupaca. Od narudžbe do isporuke prođe svega 12 sati za područje cijele Hrvatske, uključujući i otoke i Dubrovnik, kao i isporuku franšiznim partnerima u inozemstvu. Isporuka robe prema našim kupcima iz poslovnica radi se i do 5 puta dnevno. Osim na teritoriju cijele Republike Hrvatske, distribuciju vršimo i u Sloveniju. Iza svakog uspjeha stoji i jedna mala tajna. U Tokiću je tako poslovanje uvedena metodologija rada Kaizen, koja je do savršenstva dovela svaki korak radnih procesa od zaprimanja pa do isporuke robe. Jako mi je drago što je Tokić u Kaizen institutu Hrvatska prepoznao pouzdanog partnera na svom putu prema poslovnoj i operativnoj izvrsnosti. Kaizen institut pruža svoje usluge u više od 60 zemalja diljem svijeta, među kojima je odnedavno i Hrvatska. Temelj Kaizena nalazi se u poslovnoj filozofiji Toyote, koja stavlja fokus na stvaranje jednostavnih, bržih, boljih i jeftinijih poslovnih procesa koji su usklađeni s potrebama kupaca. Na taj način ostvarili su uspjeh kojem se i danas nastoji približiti neke brojne svjetske kompanije. Bez obzira je li riječ o putanjama kojima se kreću viljušari, rasporedu sitnih dijelova ili pak radu ruku, svaki proces podređen je učinkovitosti, sigurnosti i kvaliteti, ali i zdravlju djelatnika. Rezultat nije izostao, te je postignuta iznimna protočnost i brzo zaprimanje i izdavanje robe. Rezultati promjena koje smo zajedno napravili ovdje u Tokiću prvenstveno su usmjereni na pružanje efikasnije usluge kupcu u najkraćem mogućem roku. Ono što bih posebno istaknula je činjenica da sve ideje za unapređenje organizacije i procesa dolaze od samih zaposlenika. Tako su, na primjer, sami došli do rješenja pomoću kojih neki dijelovi procesa su ubrzani i više od 50%. A upravo su radnici ti koji imaju glavnu ulogu u ovoj priči, što je jedan od ključnih sastojaka poslovnog uspjeha Tokića. To su motivirani i zadovoljni zaposlenici koji su u radu usmjereni na pružanje bolje usluge svojim kupcima. U Tokiću sam zaposlen 3 godine i svoj put sam započeo kao pomoćni skladišni radnik, a danas sam voditelj zone. Kaizen metodologija mi je omogućila da sagledam širu sliku poslovanja, naučila me kako si olakšati posao. A rad u Tokiću me naučio i dao mi slobodu da zajedno sa svojim timom provodimo nove i dobre ideje u djelo, malim koracima do velikog uspjeha. Ovaj logističko-distributivni centar jamstvo učinkovitosti svakog pojedinog koraka u poslovanju tvrtke Tokić. On je savršen temelj za napredak kako na domicilnom tržištu, tako i kad je riječ o izvozu, te pravi primjer promišljanja o modernom sustavu distribucije 21. stoljeća.